Ako ih netko ne sasluša, kažu, paralizirat će zemlju, vozačima autobusa je prekipjelo. Ukidaju se linije, 2400 vozača je otišlo, plaće su premale, a u vladi i ministarstvima kažu nitko ih ne želi saslušati. Najavljuju obustavu prometa u petak u 10, ako to ne upali, spremaju još veći štrajk u rujnu. Idila zagorskih brega, a muka velika. Kad vozi bus ovdje iz zagorskih sela? Pa bus zapravo vozi samo kad djeca hodaju u školu. Kad nema škole, nema ni autobusa i kada vozi školski, vozi samo djecu. Jadne ženske ove koje radi u Zagrebu pješačuju i stopiraju za cestom. Znači, snalazite se svakako. Linijski je promet u ovom mjestu ukinut godinama. 60 km dalje u središtu Zagreba vozači autobusa bijesni i nemoćni i tvrde. Odljev vozača je toliko visok da mi više ne možemo garantirati da ćemo mi u roku mjesec, dva više uopće moći održati ove linije. Znači, sad smo nazvom pred točkom kada će broj vozača toliko past da ćemo morat birat koja sela u državi više neće imati prijevoz. Pa traže kolektivni granski ugovor. Status službenih osoba za vozače je donošenje pravilnika o linijskom prijevozu. Kažu, u Hrvatskoj želimo ostati, no nitko ih ne čuje, pa najavljuju štrajk. Vlada Republike Hrvatske, ako to ne može osigurati, neka ide u Irsku. U petak u 10 sati na točno 10 minuta staće svi linijski autobusi u Hrvatskoj, osim onih na autocestama, a prosvjed autobusa se organizira ispred Ministarstva prometa u Zagrebu. Ako ne uspiju, najavljuju novi za 9. rujna. I sigurni budite da ćemo tada, ukoliko se ne napravi pomak, paralizirati državu Hrvatsku. U zagorskim selima tu paralizu osjećaju već odavno. Ja imam auto, pa uglavnom bez auta bi bilo... Ocijeđeni. Mama, nema šanse da uopće možeš funkcionirati. Ukidaju se linije i u susjednim općinama, dakle mi nismo ovdje izolirani slučaj. Mi smo razgovarali sa autoprijevoznicima, dakle jednostavno cifra koju su oni nama ponudili je nemoguća da mi sami isfinanciramo. Depopulacija sela učinila je svoje. Umjesto 50-ak mogućih putnika uglavnom se vozi tek pokoji, a trošak za plaće vozača i samih autobusa je isti. Svaki putnik koji otiđe, ostali putnici plaćaju za njega. Ako uopće ima što platiti, jer autobusa u mnogim mjestima više nema. Sindikati mole ministarstvo i vladu da pomognu, da ih saslušaju i nađu konsenzus. Ako ne uspiju, poručuju građanima, ispričavamo se zbog prosvjeda, ali voda nam je došla do grla.